Koja je bila posuda? Bila prvo svjetskom ratu i predsjednika u drugom svjetskom ratu. U našoj sredini. Također da vam u ime svih nas zaželim puno uspjeha u vašem i osobnom životu, zdravlje, a u poslu kojega dinamično, izuzetno zahtjevnom, da ustrajete na svim što ste to danas pokrenuli i da vaši potezi poluče rezultate.